Dobrovoljno vatrogasno društvo Petrovina ove godine ima puno razloga za zadovoljstvo. O tim razlozima i svim ostalim aktivnostima ovog društva mi ćemo porazgovarati u narednim minutama s Ivanom Samarinom, predsjednikom DVD-a Petrovina i dopredsjednikom vatrogasne zajednice grada Jastrebarsko. Gospodine Samarin, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, doista puno razloga za zadovoljstvo za vaše društvo, pa možda da krenemo od ovog najsvježijeg, najnovijeg, vaše društvo, na ponos evo i čitavog našeg Jaskanskog kraja, primit će jedno lijepo i vrijedno priznanje uskoro, da čujemo o čemu se radi. Tako je, naše društvo ove godine dobiva priznanje Županije Zagrebačke, koje će nam uručiti na svečanoj sjednici 17.7. Povodom dana Zagrebačke županije na prijedlog vatrogasne zajednice grada Jastrebarskog. Evo, to priznanje ove godine je nama zaista vrijedno i čini nas sretnim, jer mi u ovoj godini slavimo 120. obljetnicu rada i djelovanja našeg društva. I vatrogasna zajednica grada Jastrebarskog smatrala je da naše društvo dovoljno kvalitetno i vrijedno radi kroz sve ove godine, da nas može kandidirati za ovako jedno veliko i vrijedno priznanje. Kako je to nama veliko priznanje, ali svakako je to i onda priznanje svim dosadašnjim generacijama. Kao što sam rekao, radi se o priznanju u godini kada slavimo 120. obljetnicu. Dakle, ja bih rekao da je to onda priznanje svim dosadašnjim generacijama koja su stvarala i radila u društvu, u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Petrovina. A naravno onda i nama koji danas tamo radimo i djelujemo, jer onda smo vjerojatno i opravdali očekivanja, zadržali smo svu tu našu tradiciju. Na neki način smo uspjeli kroz sav taj trud i rad očuvati tradiciju, stvoriti preduvjete za mlade da oni danas mogu se natjecati, mogu svirati u puhačkom orkestru, a onda i našim svim mještanima i u okolnih naselja osigurati protupožarnu zaštitu u trenutcima kada im je ona potrebna. Doći ćemo mi do tih intervencija, imali ste ih, bilo ih je i bit će ih, jel? Ne možemo reći da neće, premda vam možemo poželjeti da ih bude što manje, jel? Kako se to obično i kaže. Što znači vama evo ovo županijsko priznanje, ova povelja? Jel znate s kim ste bili u konkurenciji, ko je još bio predložen za tu nagradu, evo pripala je vama? Dakle, ja sada u ovom trenutcima ne znam koliko je još društava ili udruga. Dobrovoljno vatrogasno društvo Petrovina ove godine ima puno razloga za zadovoljstvo. O tim razlozima i svim ostalim aktivnostima ovog društva mi ćemo porazgovarati u narednim minutama s Ivanom Samarinom, predsjednikom DVD-a Petrovina i dopredsjednikom vatrogasne zajednice grada Jastrebarsko. Gospodine Samarin, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, doista puno razloga za zadovoljstvo za vaše društvo, pa možda da krenemo od ovog najsvježijeg, najnovijeg, vaše društvo, na ponos evo i čitavog našeg Jaskanskog kraja, primit će jedno lijepo i vrijedno priznanje uskoro, da čujemo o čemu se radi. Tako je, naše društvo ove godine dobiva priznanje Županije Zagrebačke, koje će nam uručiti na svečanoj sjednici 17.7. Povodom dana Zagrebačke županije na prijedlog vatrogasne zajednice grada Jastrebarskog. Evo, to priznanje ove godine je nama zaista vrijedno i čini nas sretnim, jer mi u ovoj godini slavimo 120. obljetnicu rada i djelovanja našeg društva. I vatrogasna zajednica grada Jastrebarskog smatrala je da naše društvo dovoljno kvalitetno i vrijedno radi kroz sve ove godine, da nas može kandidirati za ovako jedno veliko i vrijedno priznanje. Kako je to nama veliko priznanje, ali svakako je to i onda priznanje svim dosadašnjim generacijama. Kao što sam rekao, radi se o priznanju u godini kada slavimo 120. obljetnicu. Dakle, ja bih rekao da je to onda priznanje svim dosadašnjim generacijama koja su stvarala i radila u društvu, u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Petrovina. A naravno onda i nama koji danas tamo radimo i djelujemo, jer onda smo vjerojatno i opravdali očekivanja, zadržali smo svu tu našu tradiciju. Na neki način smo uspjeli kroz sav taj trud i rad
očuvati tradiciju, stvoriti preduvjete za mlade da oni danas mogu se natjecati, mogu svirati u puhačkom orkestru, a onda i našim svim mještanima i u okolnih naselja osigurati protupožarnu zaštitu u trenutcima kada im je ona potrebna. Doći ćemo mi do tih intervencija, imali ste ih, bilo ih je i bit će ih, jel ne možemo reći da neće, premda vam možemo poželjeti da ih bude što manje, jel kako se to obično i kaže. Što znači vama evo ovo županijsko priznanje, ova povelja? Jel znate s kim ste bili u konkurenciji, ko je još bio predložen za tu nagradu, evo pripala je vama? Dakle, ja sada u ovom trenutcima ne znam koliko je još društava ili udruga bilo kandidirano, međutim svakako da puno znači tako jedno priznanje, jer napominjem, to je priznanje županije, dakle mi smo već do sada dobili neka priznanja, evo mogu spomenuti ovdje 2005. godine mi smo dobili priznanje turističke zajednice Zagrebačke županije, 2006. smo dobili plaketu grada Jastrebarskog, dakle naš rad je prepoznat već dugi niz godina. Međutim, županijska nagrada je jedna, dakle, viša razina i naravno da nas čini ponosnim. Kao što sam rekao, evo, smatram da smo onda opravdali sva ona očekivanja koja se od jednog vatrogasnog društva očekuju u svim segmentima djelovanja. Naravno, najvažnije je tu protupožarna zaštita, ali i onda sve ostalo, znači kulturne vrijednosti koje njegujemo kroz rat u našem dobrovoljnom vatrogasnom društvu, i smatramo eto da je to prepoznato i da smo upravo zbog toga i dobili takvo jedno priznanje. Evo, mi možemo čestitati odmah i prije nego što primite i prije nego što vam ta povelja i lijepo priznanje bude uručeno. Možemo li se malo vratiti i osvrnuti u prošlost? Evo, rekli ste 120 godina aktivnog rada i djelovanja iz DVD-a Petrovina. Jel znamo nešto iz te daleke i davne prošlosti, kako je to izgledalo, ko su nekakvi pokretači, inicijatori, osnivači, kako je to išlo? Dakle, mi spominjemo 1894. godinu kao godinu osnutka dobrovoljnog vatrogasnog društva, međutim u nekakvim razgovorima sa starijim stanovništvom došlo se do zaključka da je vjerojatno protupožarna zaštita bila na području Petrovine vjerojatno i ranije. Naravno, za to se treba još potruditi i možda skupiti određenu dokumentaciju. Malo prekopati po nekim arhivama. Tako je, jer gledajte, tada je sustav znači bio tako napravljen da je već 30 godina ranije po mnogim mjestima u Republici Hrvatskoj bila određena protupožarna zaštita organizirana. Dakle, tadašnja... ljudi su se oduvijek, rekli bismo, sustavno brinuli oko toga. Tako je, znači postojali su i neki razlozi. Evo, 1869. godine je u Petrovini bio zabilježen jedan katastrofalni požar koji nam isto tako daje za pravo misliti da smo vjerojatno imali tu organizaciju ne ovakvom obimu kao što je danas i kao što je nakon osnutka 1894. godine, ali određena vjerojatno je organizacija protupožarna bila samim time što smo mi evo 1861. i 62. imamo zabilježeno da smo imali dvije vatrogasne štrcrke na kojima je pisalo povoljno društvo Petrovina. Dakle, to je još jedan od razloga da mislimo da je 30 godina ranije vjerojatno određen način udruživanja. Dakle, da korijeni vatrogastva u Petrovini sežu vjerojatno i dosta prije ovog službenog. Tako je. Ali evo, ovo je godina koju mi sada obilježavamo. Isto tako, evo, već godinu kasnije, znači 1895. godine je osnovana limena glazba Petrovina. Dakle, ona ima isto tako dugu tradiciju kao i samo vatrogastvo. Evo, već iduće godine ćemo proslaviti 120 godina puhačkog orkestra u Petrovini. Dakle, to su sve razlozi gdje mi možemo reći da evo, vrlo rano, kao što je i u ostatku Hrvatske... bilo kandidirano. Međutim, svakako da puno znači tako jedno priznanje, jer napominjem, to je priznanje županije. Dakle, mi smo već do sada dobili neka priznanja. Evo, mogu spomenuti ovdje 2005. godine mi smo dobili priznanje turističke zajednice Zagrebačke županije. 2006. smo dobili plaketu grada Jastrebarskog. Dakle, naš rad je prepoznat već dugi niz godina.
Međutim, županijska nagrada je jedna, dakle, viša razina i naravno da nas čini ponosnim. Kao što sam rekao, evo, smatram da smo onda opravdali sva ona očekivanja koja se od jednog vatrogasnog društva očekuju u svim segmentima djelovanja. Naravno, najvažnije je tu protupožarna zaštita, ali i onda sve ostalo, znači kulturne vrijednosti koje njegujemo kroz rat u našem dobrovoljnom vatrogasnom društvu, i smatramo, eto, da je to prepoznato i da smo upravo zbog toga i dobili takvo jedno priznanje. Evo, mi možemo čestitati odmah i prije nego što primite i prije nego što vam ta povelja i lijepo priznanje bude uručeno. Možemo li se malo vratiti i osvrnuti u prošlost? Evo, rekli ste 120 godina aktivnog rada i djelovanja iz DVD-a Petrovina. Jel znamo nešto iz te daleke i davne prošlosti, kako je to izgledalo, ko su nekakvi pokretači, inicijatori, osnivači, kako je to išlo? Dakle, mi spominjemo 1894. godinu kao godinu osnutka dobrovoljnog vatrogasnog društva, međutim u nekakvim razgovorima sa starijim stanovništvom došlo se do zaključka da je vjerojatno protupožarna zaštita bila na području Petrovine vjerojatno i ranije. Naravno, za to se treba još potruditi i možda skupiti određenu dokumentaciju. Malo prekopati po nekim arhivama. Tako je, jer gledajte, tada je sustav, znači, bio tako napravljen da je već 30 godina ranije po mnogim mjestima u Republici Hrvatskoj bila određena protupožarna zaštita organizirana. Dakle, tadašnja... ljudi su se oduvijek, rekli bismo, sustavno brinuli oko toga. Tako je, znači postojali su i neki razlozi. Evo, 1869. godine je u Petrovini bio zabilježen jedan katastrofalni požar, koji nam isto tako daje za pravo misliti da smo vjerojatno imali tu organizaciju ne ovakvom obimu kao što je danas i kao što je nakon osnutka 1894. godine, ali određena vjerojatno je organizacija protupožarna bila, samim time što smo mi, evo, 1861. i 62. imamo zabilježeno da smo imali dvije vatrogasne štrcrke na kojima je pisalo povoljno društvo Petrovina. Dakle, to je još jedan od razloga da mislimo da je 30 godina ranije vjerojatno određen način udruživanja. Dakle, da korijene vatrogastva u Petrovini sežu vjerojatno i dosta prije ovog službenog. Tako je. Ali evo, ovo je godina koju mi sada obilježavamo. Isto tako, evo, već godinu kasnije, znači 1895. godine je osnovana limena glazba Petrovina. Dakle, ona ima isto tako dugu tradiciju kao i samo vatrogastvo. Evo, i već iduće godine ćemo proslaviti 120 godina puhačkog orkestra u Petrovini. Dakle, to su sve razlozi gdje mi možemo reći da, evo, vrlo rano, kao što je i u ostatku Hrvatske, u ovom sjeverozapadnom dijelu, da je i u Petrovini postojala jedna organizirana udruga ili grupa građana koja se bavila zaštitom od požara. S tim u vezi, evo, možemo već sada naznačiti da ćete vi obilježavanje ovog svog velikog, lijepog, okruglog jubileja imati krajem kolovoza, točnije 24. kolovoza. Već sada je poznati neki okvirni program te svečanosti, pa evo, možemo malo onda i o tome. Tako je, evo, naša proslava 120. obljenica održat će se 24. kolovoza pod pokroviteljstvom župana Zagrebačke županije i gradonačelnika grada Jastrebarskog. 23. kolovoza mi ćemo u popodnevnim satima, naravno, posjetiti svoje preminule na groblju, imati svetu misu, a onda 24.8. ujutro u 7 sati krećemo sa budnicom, kao što je već običajno. Tradicionalno, a u popodnevnim satima, dakle od 14 sati, kreće doček gostiju. U 15 sati bi krenuli sa svečanim mimohodom, svečanom sjednicom i nakon toga onda kulturno-zabavni program gdje mislimo ugostiti mnoge kudove, mažoret sastave, puhačke orkestre sa našeg područja. Biće vrlo živo toga dana, te nedjelje i tog vikenda u Petrovini, s puno ljudi, puno uzvanika, puno vaših dragih gostiju, kolega i prijatelja, to smo sigurni. Hoćete dodjeljivati vi osobno, odnosno vi kao društvo, neka priznanja, neke nagrade evo svojim zaslužnim članovima? Naravno, običaj je da se povodom tako velike obljetnice dodijele i određena priznanja najzaslužnijim članovima, iako evo moramo reći da su naši svi članovi zaista vrijedni, da rade puno, jer ovakve
rezultate ne bismo ni postigli bez vrijednih članova. Međutim, evo, svi u jednom tom trenutku ne mogu biti nagrađeni, bit će jedan određeni broj ljudi nagrađenih i tada ćemo onda uručiti na toj svečanoj sjednici i te priznanja. Dobro, to je sada još rano reći i nećemo otkrivati, ostavimo to za sada za iznenađenje. Osim toga, mi ćemo se i ovako i onako čuti još uoči samog tog događaja, pa ćemo znati onda i ko su vaši laureati. Sad, kad ste već, evo, gospodine Samarin, spomenuli vaše članstvo, prilika je da možda u nastavku kažemo nešto koliko danas članova broji DVD Petrovina, koliko ima najstariji, koliko ima najmlađi, kako su organizirani, kako to funkcionira. Pa evo, u ovom trenutku društvo broji 104 člana. Mi se volimo pohvaliti da je mladih članova, dakle do 20-25 godina, 30%. Dakle, to je zaista onda i garancija budućnosti u DVD-u Petrovina. I na neki način volim kazati da nam se vraća naš rad dugi niz godina, gdje smo mi već prije 10 godina započeli radionice za djecu i mlade, što je bilo prepoznato evo već tamo 2005. godine i od grada Jastrebarskog, kao jedan projekt koji je, evo, značajan i vrijedan. Tako ih motivirate, jel, nastojite tako zainteresirati za ovaj težak, zahtjevan i odgovoran posao, tako ali prije svega plemenit. Tako je, mi smo tada krenuli sa likovnim radionicama, kasnije plesnim radionicama. Dakle, pokušali smo djecu već od 6. godine privući u dobrovoljno vatrogasno društvo i ta djeca su kasnije kroz natjecanja prije svega, jer još u to vrijeme nije radio puhački orkestar, uključila su se u rad društva, a onda naravno nakon obnavljanja puhačkog orkestra 2011. godine su još aktivnije krenuli i evo danas nam se to zaista lijepo vraća. Mi imamo danas evo, lijepi postotak mladih ljudi. Jedan dio njih je već danas su operativni vatrogasci i to je ono što vatrogasno društvo treba raditi. Dakle, od najranijih nogu uključiti djecu. Koja bi bila neka donja dobna granica? Ovo što ste rekli, predškolski uzrast pred polazak u prvi razred osnovne tako škole. Je, tako je. Dakle, od 6. godine dalje već se mogu mnogi sadržaji za njih organizirati kroz radionice, kasnije se kroz natjecanja onda oni isprofiliraju, međutim onda evo, već negdje u 9. 10. godini je optimalno da se uključe i u rad puhačkog orkestra. Puhačkom orkestru ćemo se vratiti, oni su ti koji, dakle, kako ste rekli, nastavljaju tradiciju ove pleh muzike, kako bi rekli, odnosno limene glazbe iz 1895. Vratit ćemo se i njihovim rezultatima, natjecanjima, nastupima, no kažemo u nastavku onda nešto i o ovoj osnovnoj vašoj djelatnosti, kako je evo do sada u ovoj prvoj polovici ova 2014. izgledala, koliko je bilo intervencija, kakve su bile zahtjevne, manje zahtjevne, je li se i DVD Petrovina uključio evo i u humanitarne aktivnosti oko Slavonije, hoćete na ispomoć, na obalu, kako to obično ide, evo da čujemo malo o planovima i aktivnostima do sada. Pa da, evo, mi smo u ovoj godini imali do sada 16 intervencija. One su se nešto promijenile u odnosu na prijašnje godine, vjerojatno je razlog i ova meteorološka slika koja je zadnjih godinu dana. Dakle, od tih 16 intervencija mi smo imali jedno gašenje stambenog objekta i jedno gašenje otvorenog prostora, požar otvorenog prostora, a sve ostalo su intervencije, dakle, uklanjanje stabala sa prometnica, ispumpavanja. Dakle, to nam govori da se moramo onda i mi polako i obučavati, a onda i opremati za takav vid intervencija. Jer očito je da evo se nešto događa sa klimom. Uspješno smo odradili te intervencije. Evo, mi imamo inače neki prosjek intervencije, ako gledamo dugi niz godina u desetljeću, 12 intervencije je nama prosjek. To nekada bude i 20 i 30 godišnje, nekada bude manje, ovisno o tome. Kažem. A do sada već 16? A do sada već 16. To je znatno više. Nastavio se onaj trend od kraja prošle godine sa onim Teodorom, kada smo imali zaista veliki broj intervencija. Ali evo, mi se za to pripremamo. Evo, mi smo i ove godine imali određena usavršavanja. Nama su dva člana završila tečaj časnika, tri člana vatrogasca. Dakle, mi u ovom trenutku brojimo 28 operativnih vatrogasaca koji mogu po zakonu, dakle, svakom trenutku izaći na intervenciju. Dakle, oni su opremljeni, oni su školovani, imaju liječnička uvjerenja o sposobnosti. Dakle, zadovoljavaju one zakonske uvjete da bi mogli biti operativni vatrogasci. Što se tiče priobalja, tu smo također svake godine smo angažirani, evo i ove godine ćemo poslati u jednu smjenu našu ekipu, tu je dugi niz godina
idemo na te dislokacije izvanredne i redovne, dakle pojavljujemo se i na izvanrednim dislokacijama. Evo primjer je bila ona u Crikvenici i Selcu prije 3 godine. Kada smo, onaj katastrofalni veliki požar. Tako je, tako je, tada smo isto evo, sa 6 pripadnika naših operativnih vatrogasaca bili prisutni i pomogli smo evo, u gašenju tog požara. Što se tiče evo, prikupljanja humanitarne pomoći, vašeg sudjelovanja u Slavoniji na poplavljenim područjima, jeste li bili, jeste li išli, je li išao neko iz Petrovine od vaših članova? Dakle, ove godine nismo bili fizički prisutni u Slavoniji, ali prijašnji godina kod poplava u našoj županiji, dakle Velikoj Gorici, Zapešiću, smo bili prisutni i tu smo intervenirali. A što se tiče prikupljanja humanitarne pomoći, evo tu smo se aktivno uključili zajedno sa Gradskim Crvenim križom i vatrogasnom zajednicom grada Jastrebarsko. A evo u početku godine, evo mogu i to spomenuti, na to smo zaista ponosni, uključili smo se i pomogli smo udruzi Debra za djecu Leptire. To su oni vrlo, vrlo osjetljivi. Tako je, kupnjom 9 majica za našu natjecateljsku ekipu, evo, iako su ekonomske prilike takve kakve jesu i naravno i nama je svaka kuna dobro došla, međutim bez razmišljanja, evo na poziv udruge Debra, svi naši članovi upravnog odbora su bili suglasni da mi pomognemo toj udruzi, jer evo, ponosni smo na to da možemo i mi kroz i takav jedan vid pomoći. Sad kad ste spomenuli svaka kuna je bitna i dobrodošla, evo valja istaknuti, vi ste dobrovoljna, stručna, humanitarna, neprofitna udruga od posebnog interesa, jel, prije svega na ovim prevencijama i zaštiti od požara, no evo valja ovdje spomenuti da ipak imate vjerojatno suradnju i sa gradom koji i financijski podupire i potpomaže vaš rad i možda da u nastavku još kažemo kakva je oprema DVD-a Petrovina? Tako je, grad zaista pomaže u okviru svojih mogućnosti. Znamo da na području grada Jastrebarskog je velika tradicija dobrovoljnih vatrogasnih društava. Imamo 25 dobrovoljnih vatrogasnih društava i 2 u gospodarstvu. Ali evo, grad se trudi da svake godine pomogne u onom dijelu što je nama najpotrebnije, a to su investicije oko uređenja vatrogasnog doma, naravno garažnog prostora koji ima prioritet. Evo mogu reći da... Što je u toj garaži? Evo u toj garaži mi danas posjedujemo novo navalno vozilo, dakle kupljeno 2008. godine sa sredstvima grada Jastrebarskog, vatrogasne zajednice grada Jastrebarskog. Mm-hmm. Posjedujemo kombi vozilo kupljeno 2004. godine na prošloj proslavi. I naravno sva oprema, osobno zaštitna oprema vatrogasaca, znači sve ono što je potrebno za izlazak na intervenciju. Sve skupa je to u dosta jednom solidnom prostoru, grijanom prostoru, dakle kroz zimske periode ta garaža je grijana, dakle vozilo... To moraju biti takvi uvjeti. Pa moraju biti takvi uvjeti, dakle mi pripadamo jednoj primarnom društvu, znači u vatrogasnoj zajednici grada Jastrebarskog imamo jedno središnje društvo, vatrogasno društvo DVD-a Jastrebarskog i ostalih 8 društva koja su primana, dakle koja bi trebala imati grijane garaže, dakle uvijek spremna vozila i tehniku za izlazak. Dakle, mi u svakom trenutku, bez obzira na godišnje doba, smo spremni za izlazak na intervenciju. Tako, i tu je, dakle, grad također pomogao. Evo, prošle godine smo izgradili krovište na toj garaži. Proširili smo prije 2 godine i prostor dvorišta, gdje ćemo sad na kraju i moći onda kvalitetno organizirati našu proslavu, gdje se događaju sve aktivnosti, znači uvježbavanja natjecateljskih ekipa. Dakle, mogu reći evo, da danas grad u okvirima mogućnosti prati i da smo zaista zadovoljni. Isto to mogu reći i za vatrogasnu zajednicu grada, evo, koja nam pomaže. Dakle, sve ono što se odnosi na hladni pogon, na servisiranje, usavršavanje, osiguranja i sve ostalo nam vatrogasna zajednica omogućava. A onda, evo, kada već govorimo o svima onima koji nas prate, naravno da i županija i župan Zagrebačke županije evo, nas pomaže i podržava. Evo, jedan od prepoznatljivih naših projekata je bio taj sa Puhačkim orkestrom 2011. godine, gdje moram reći da od samog početka županija nas je podržala i prepoznala taj projekt koji smo svi skupa želi da uspije. Evo, i mogu reći, uspio je i mogu reći evo, da zaista bez župana i županije to danas ne bi bilo tako. Ne bi bilo moguće, odnosno puno, puno teže izvedivo sigurno. Evo i za kraj ćemo onda se dotaknuti dakle, te glazbe, odnosno vašeg orkestra, njihovih nastupa, njihovih rezultata. Isto tako možemo se kratko osvrnuti evo, i na
neka natjecanja, odnosno nedavno održani i 4. kup DVD-a Petrovina, pa ćemo polako i privoditi kraju razgovor. A evo, kao što sam i rekao, Puhački orkestar, evo, nakon 3 godine, u ovoj godini je već se plasirao na državnom smotru, dakle predstavljao je Zagrebačku županiju na državnoj smotri u Novom Vinodolskom 7. i 8. lipnja. Dakle, taj plasman je ostvario na županijskoj smotri u Vrbovcu. Nakon toga, tjedan dana, 15. lipnja, boravili smo u Varaždinu na smotri Hrvatske vatrogasne zajednice. I naravno, tu je još niz drugih nastupa u ovoj godini, od nastupa na danima Krašičkog kraja, na svim događanjima, znači u gradu, sjetimo se poslovnog uzleta, pa određenim crkvenim svečanostima, Tijelovo i ostalo. I na kraju je ovdje, evo, na našem kupu, sada 28.6., znači u tom kupu DVD-a Petrovina. Biće ih još do kraja godine, tih nastupa, sigurno. Biće ih još puno. Koliko puhača ima vaš orkestar? Evo, mi brojimo 29 članova. Dakle, jedan orkestar koji je, evo, samo 3 godine uspio se plasirati na državnom smotru i zaista možemo biti ponosni. Respektabilne rezultate su u kratkom vremenu ostvarili. I mi kao vodstvo dobrovoljnog vatrogasnog društva, svi članovi društva, a mislim da su posebno ponosni njihovi roditelji i njima zahvaljujem. Evo, njihov je tu doprinos veliki. Oni voze na probe svoju djecu, čekaju ih, naravno, i evo, i malo i financijski pomažu, jer evo, ne možemo osigurati baš ono sve što je potrebno za rad Puhačkog orkestra, i tu su roditelji. Evo, profesor Petar Fabijanić je voditelj našeg Puhačkog orkestra. U rad se uključio i Krešimir Fabijanić, i oni su, evo, jednu sekciju osnovali unutar Puhačkog orkestra, i to zaista, evo, lijepo djeluje. Lijepi su rezultati, kvalitetne probe se održavaju i onda rezultat ne može ni izostati. Jasno. Kup, da ga malo prokomentiramo. Evo, ovo je bio 4. kup po redu koji organizira dobrovoljno vatrogasno društvo. Mi volimo reći, evo, jedini kup na području grada Jastrebarskog, a onda je on samim time i određena i turistička ponuda. Mm-hmm. Evo, i to su prepoznali i grad Jastrebarsko i vatrogasna zajednica grada. Pod pokroviteljstvom je bio ove godine i prijašnjih godina gradonačelnika grada Jastrebarskog i vatrogasne zajednice grada. Tu je naravno i turistička zajednica grada, koja nam onda i svojim nekim promidžbenim materijalima, ali i onda i svojom reklamom na brojnim stranicama turističke zajednice u Republici Hrvatskoj, onda i taj kup naš malo veći broj autorija zna za taj kup, jer nam dolaze na taj naš kup ekipe iz 4-5 županija. Uh-huh. Dakle, to bi bio međužupanijski nekakav. Tako, jer naše ekipe, kup, evo, već dugi niz godina odlaze na veliki broj kupova. Samim time onda smo smatrali da već kad toliko radimo na tom natjecateljskom dijelu, da onda smo, evo, spremni i za održavanje takvog jednog kupa, i da bi bilo dobro da naša vatrogasna zajednica i mi kao domaćini imamo jedan takav da kup. Da ga organizirate i vi sami. Tako je, odlučili smo prije 4 godine da organiziramo, i pokazalo se da to stvarno je funkcioniralo. Da su, evo, sve i institucije to prepoznale, i da mi smo, evo, pokazali se, ja vjerujem, kao dobri domaćini. Kao i uvijek, da. Gospodine Samarin, jedna godina, kamoli 120 godina, nam ne stane u nekakvih 20 minuta ili pola sata razgovora. Ja znam da bi još puno toga se imalo za reći i lijepo ga ispričati i doznati o DVD-u Petrovina. Međutim, vrijeme nam se bliži kraju. Evo, jesmo li još nešto izostavili, zaboravili što ste vi htjeli dodati? Evo, mislim da smo rekli ono najznačajnije što se događalo u proteklih 6 mjeseci u ovoj godini. Pa evo, ja vjerujem da će biti prilike još i prije same proslave u 8. mjesecu, možda da, evo, javnosti kažemo možda pobliže što će se događati taj dan, malo nešto više o svojoj povijesti. Evo, ja koristim priliku još tamo da svima skupa zahvalim na trudu, posebice članovima Dobrovoljnog vatrogasnog društva Petrovina, koji su sigurno danas ponosni na one rezultate koje postižemo i na ovu nagradu županije. I evo, onda se čujemo kroz mjesec dana da možda još nešto kažemo samoj proslavi. Vezano uz proslavu ovog velikog okruglog jubileja 120. obljetnice društva. Naravno, evo, želim još i zahvaliti Radio Jaski, koja nas medijski prati sve ove godine, jer kao što se kaže, ono što nije objavljeno u medijima, kao da se nije dogodilo. Tako je, ja vam zahvaljujem, evo, vi nas zaista pratite i obavještavate javnost o svim našim aktivnostima. Hvala lijepa, i hvala vama, cijenjeni slušatelji, na pozornosti.